mi nikad nismo imali toliko puno bolesnika i nikad nismo imali toliko puno teških bolesnika. Dakle, mi smo u prosincu prošle godine imali najviše 209 bolesnika, ali među njima je bilo puno onih asimptomatskih i s blagim oblicima bolesti. Svi danas hospitalizirani primaju kisik ili su na respiratoru. 75% kapaciteta za one koji moraju biti liječeni na respiratoru. A taj broj se ubrzano povećava. Jutros je troje bolesnika postavljeno na respirator. Prema tome, s jedne strane je sve veći broj bolesnika u tim predviđenim i opremljenim prostorima, a s druge strane je broj osoblja koji će se sve više morati angažirati za ove bolesnike, a više nemamo toliko veliki broj ljudi i rezerve su sve manje. Na tome pitanje prostora, opreme, sve manji broj slobodnih respiratora, ali iznad svega je to osobno. Imali smo odluku da raspravimo o toj situaciji danas na stručnom vijeću, jer za liječenje bolesnika s COVID-om treba veliki broj osoblja. To su većinom anesteziolozi, odnosno intenzivisti i medicinske sestre koje mogu liječiti bolesnike na respiratoru. Naravno da je nemoguće u tim uvjetima održati puni redovni rad. To je bio prijedlog ovog našeg tima. Jutros je bio sastanak stručnog vijeća i tu je predsjednik stručnog vijeća koji će vam izložiti odluku na temelju ovih podataka koje sam vam sad iznio. Evo, čuli ste sve od ravnatelja, koliko smo imali saznanu tipu sjednicu stručnog vijeća, jer prema pokazateljima porastu hospitaliziranih bolesnika morali smo donijeti takvu odluku. Nadam se da ta odluka neće predugo trajati, ali bolesnici mislim da neće biti značajno zaživjeti. I prosto to kažem. Zato što se upitaju elektrivni zahvati na kirurgiji, a isto tako bolesnici koji dolaze na ambulantne preglede, bolesnici koji dolaze na hitno su klinike, bolesnici koji imaju maligne bolesti, koji će biti dalje razmijeni. Nadam se da neće doći još u dobru poziciju. I u tijelu ne trajati cijel dan, možda vas je da se vas je biti zaživjeti. Ja bih skoristio još jednom prilike posebno koliko bi čanje. Da ne budu zabrinuti, da bolnica se raditi dalje kao što radila, da nas i razumiju zašto smo morali ovom dijelu donijeti i nadam se da neće dugo trajati. Kao što mi je ravnatelj rekao, ja apeliram na vas, jer ste puno poduzeli da se početku pocijeti, još jednom kažem da je to najveći doseg u medicini, cijepljenje, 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 može nam svima pomoći i nadam se da će to tako biti, da će ove mjere brzo prestati, da ćemo opet krenuti kao što smo do sada krenuti.